Ni zidovi u spavačoj sobi nisu izdržali. Obnovu svoje kuće u Strošincima Josip je zato prepustio državi i stručnjacima. Jer kalkulacija je pokazala da ovdje 40.000 kuna gotovine nije dovoljno za ovakav obnovu posao. Obnova je u tijeku u Strošincima, a ubrzo će odluku morati donijeti i drugi. Od ponedjeljka zovemo stanovnike Posavskih Podgajaca, odmah idući tjedan se zovu i iz Račinovaca i iz Rajevog Sela, a od utorka jednako tako ćemo zvati ljude iz Gunje. Za obnovu kuća do sada se odlučio tek svaki peti mještanin, većina bira novac. Neki koji su se odlučili za isplatu su već u jednom času požalili i rekli su da im se čini da je to malo novaca. Nastavlja se i srušenjem kuća. U Gunji još ima onih koje predstavljaju opasnost. To se srušilo, opasna građevina, lijevo, desno, tu mi brat živi. I kako koja kiša, sve gore i gore. Spadaju crepovi. A Crveni križ najavljuje drugi krug isplate za oko 6.000 osoba u roku od mjesec dana. Mi smo sad u prvom krugu podijelili 29,5 miliona kuna. Ostalo je još na raspolaganju da podijelimo 28 miliona kuna. Svima onima koji nisu dobili novac zbog određenog propusta ili greške, iz Crvenog križa poručuju kako će novac dobiti. Za njih smo predvidjeli sredstva, oni će se u žalbenom postupku moći dobiti sredstva koja su po kriterijima namijenjena. Pomoć će biti osigurana i za novorođenu djecu i umrle nakon 16. svibnja, a novac se i dalje uplaćuje na račun Crvenog križa. Na tjednoj razini uplate su od 500 do 800 tisuća kuna, samo ih treba dočekati jer ljudi su umorni i nestrpljivi. Svjedoči o tome i ovaj natpis na kući u Gunji.